Evo nas u još jednom videu. Ovaj put ću vam pokazati kako se urezuje kruška. U osnovi je dosta slično kao i kod jabuke s nekim možda manjim razlikama, tipa kruška raste malo uspravnije od jabuke, a sve ostalo je dosta slično pošto su i vrste dosta srodne. Evo pa da ne pričam previše, ajmo raditi. Kod kruške je još lakše prepoznati cvjetne pupove nego kod jabuke jer su deblji, više su onak zdepasti. I kod kruške čak i dok je skroz u stanju mirovanja se jako lako prepoznaju cvjetni pupovi. Ovaj ovdje pup će dati nekih 7 do 8 cvjetova iz kojih će se razviti isto toliko krušaka, ali je to onda dobro prorijediti na možda 2, maksimalno 3 kruške da budu kvalitetniji i bolji plodovi. I onda će se ove godine ovdje napraviti plodnjak, to je ovo zadebljanje koje vidite tu. Ovdje je znači već bio jedan cvjetni pup koji je već dao plod. Napravio se plodnjak, pa onda 2 ovakva vegetativna pupa iz kojih se jedan pretvorio u cvjetni. A to će se isto vjerojatno sad dogoditi i s ovim, pa će tu sljedeće godine cvasti i sljedeće godine dati plod. Od opreme trebate ovakve ručne škare, pa onda malo veće škare za deblje grane. I za najdeblje grane se koristi ovakva ručna pila, najbolje da ima oštricu koja reže u oba smjera i možda se isplati investirati u malo bolju pilu. Nisu toliko skupe, a bit će puno bolje zaraditi, puno glađi će biti rezovi i onda se i manje bolesti širi i puno jednostavnije, puno ljepše je raditi sa njima. Prvo se režu sve bolesne, sve suhe grane, ali pošto je ovo stablo već dosta učišćeno, već par godina se dobro reže, takvi baš i nema. I onda dalje sljedeće što se reže su grane koje se križaju, tipa jedna grana raste na ovu stranu, jedna na ovu i onda iz njih izrastaju ovakve grane koje se onda dodiraju i zasjenjuju i tu se stvaraju bolesti i nema toliko svjetla pa neće biti ni dobrih plodova. Onda sljedeće se uklanjaju grane koje su isto zasjenjene, možda se ne križaju, ali evo tipa ovdje imamo 2 grane od kojih jedna raste ispod druge, pa onda tu granu treba ukloniti jer će biti u hladu cijelo vrijeme i ne može stablo izdržati, to jest ne može biti kvalitetan plod i na gornjoj i na donjoj, pa moramo jednu ukloniti. Ja ću sad ukloniti ovu donju jer su obje grane već dosta povinute prema dolje i kako budu plodovi još će se više povinuti, pa ih želim nekako održavati u položaju u kojem su sad. Dakle, ovdje je isti slučaj, imamo granu koja ide gore, koja ide dolje, ovo donje se uklanja. Ovo je opet isti slučaj, uvijek te donje grane. I uvijek ako imate granu i koja je ovako recimo, uvijek se te donje grančice uklanja skroz. A ove gornje onda ovisi što želite napraviti. Ako su preduge, kako recimo poput ove, može se malo skratiti pa da onda ona tu potjera druge grane i ovdje se formiraju lisni pupovi. Ili u ovom slučaju mislim da ću čak rezati ovdje pa da ostanu 2 cvjetna pupa i ovdje će potjerati grana koja će ih hraniti. Evo ovako. Ovo ću za sad ostaviti jer je cijepljena jedna druga sorta pa ostavljam malo više grana. Inače ovo je stablo kruške sorte Lipanjska ljepotica ili Bela di Junio. Starost je neki možda 20-30 godina, ali još gore nacijepljeno neki 10-ak sorata pa treba biti jako oprezan sa rezit da se ne uklone te grane. Znači režim je već 10-ak godina, više je neki hobi oblik, ne znam, možda za voćnjake baš i nije idealan. S tim da ova kruška znači svake godine bez iznimke rodi i uvijek bude ploda od prve kruške koja padne sa stabla pa do zadnje, prođu 3 tjedna i ta 3 tjedna doslovno jedeš krušaka koliko god želiš i samo ih ima. Ovaj uzgojni oblik najviše podsjeća na neku vazu, to je kotlasti oblik, gdje imamo sve po obudu grana, a sredina je dosta prazna da može sunce prodrijeti u sve dijelove krošnje. I u biti najveći posao što imam kod ovog stabla je uklanjanje tih vodopija ili bičeva, to jest ovih jako uspravnih i jakih grana koje mogu narasti nekad po 1,5 m, 2 metra čak. I to sve treba ukloniti da se krošnja ne zgusne i da prodiše više. Evo, na primjer, ova ovdje, pa onda gore, samo malo, evo to. Ova tu, ova se isto uklanja cijela. I ova,
Pa može i ova tu. Ove obje. Tu ću sad možda i ostaviti neke od tih vodopija, ali čisto zbog toga jer su cijepljene druge sorte, pa sam želim vidjeti kakav bude plod, pa se onda kasnije eventualno ostavi ili savina nekako, ili ako baš ne bude dobar se odstrani. Ovo je recimo jedna grana gdje je nacijepljena druga sorta. I sad bi ovaj vrh trebao cijeli prorijediti i dosta smanjiti, ali ću opet ostaviti dosta. Čisto zbog toga jer je druga sorta. Evo, ova jaka uspravna može van. Pa ajde onda i ova. U biti evo, neću rezati ovu granu tu, nego ću cijeli vrh skratiti do sljedeće grane koje će biti novi vrh. S tim da za ovo sad treba malo jače škare. Evo. Ovako. Ovo mičem. Evo tu je opet ista stvar. Znači sve ove uspravne jake grane se uklanjaju. Evo. Ovako. Tu. I bitno je da uklonite cijelu granu, jer recimo da ju podrežete samo ovdje, onda će ona iz svakog ovog pupa potjerati grane i tu će biti cijela metla grana i bit će gusta krošnja, cijeli ovaj donji dio će biti u hladu i možda će se onda kasnije na vrhu formirati, mislim bit će rodnih pupova, ali sve će biti gusto i bit će rodnih pupova samo po vrhu stabla, a to ne želimo. Pošto će biti i više, a i druga stvar je da su plodovi sve kvalitetniji kako rastu bliže debljim skeletnim granama. Dakle, bolje vam je da su pupovi ovdje, na ovom dijelu, nego po vrhovima, jer će biti kruške ujednačenije i slađe i jednostavno bolje kvalitete. A to je pogotovo bitno ako uzgajate za prodaju. Sad dalje. Evo može ovaj. Ovo se sve odstranjuje, cijeli taj vršni dio. Iako evo ova sad recimo je isto vodopija od početka, pa bi je trebao rezati tu. Ali pošto je puno rodnih pupova na cijelom ovom dijelu, rezat ću je evo ovdje. Pa neka taj dio još rodi. A ove bez uklanjam sve. Znači može tu. Cijeli ovaj vrh se prorijeđuje.
Tu su opet jedne iznad druge. I s tim da tu možda ima dosta svjetla, ali ima jako, jako puno pupova i da se toliko plodova ostavi na tako maloj grani jednostavno isto ne bi bila kvaliteta dobra, tako da se to može malo prorijediti i onda još kasnije dok budu mali plodići se i još njih može prorijediti. Da ostane svega njih par, ali onda budu stvarno i krupni i kvalitetni i fini. To. Možemo dalje. Sve ovo uspravno, sve se reže. Tu, pa može ovdje. Ovo je i uspravan izboj, ali druga stvar je što se križa sa drugom granom, pa se tu mogu napraviti i ranice i bolesti, tako da to se svakako uklanja. Evo ovako. To može ovaj. Sad ova vodopija, to je već prošle godine bilo ostavljeno pošto je cijepljena druga sorta, pa nisam htio ništa rezati. I sad je puna rodnih pupova po cijelom onom vrhu, a ovdje su bili prošle godine. I sad imamo ove plodnjake i svugdje po 2 pupa koji će se pretvoriti u rodni pup i cvasti i roditi sljedeće godine. Pa ću onda odrezati onaj cijeli vrh i ostaviti ovdje i probati tako polako sniziti granu. Ali ne želim ga rezati pošto je, evo, grana je cijepljena tamo dolje gdje izbijaju ove dvije manje grančice i gotovo da je nema drugih grana. A sorta je Vugica, tako je. Znači isto rana ljetna sorta, stara, ali iskreno nisam je već jeo tako dugo da se ne sjećam koji je okus i da li se mi uopće sviđa ili ne. Ovo ovdje granu ću odrezati, iako bi inače ostavio, pošto je bujnost taman, nije previše uspravna, nije previše viseća, pa bi se ovdje formirali rodni pupovi, ali raste sa jedne skeletne grane prema drugoj skeletnoj grani i tu bi se samo sve zgusnulo i to mora van. Ovdje je isti slučaj. Ovo isto sve raste prema unutrašnjosti krošnje, to se sve odstranjuje. Ovo je ispod. Ovdje imamo isti slučaj kao ono na početku. Imamo dvije grane koje rastu točno jedna iznad druge. I prije sam uvijek uklanjao donju granu, s tim da tu je sad recimo donja grana u ljepšem položaju. Malo je više položena, ova je preuspravna, pa ću nju ukloniti. Evo ovako, i ovo je sad idealno. Znači otprilike pod kutom od 45 stupnjeva, ima već i 2 rodna pupa. I ovi pupi koji bi se trebali pretvoriti u rodne tokom ove godine i sljedeće godine dati rod. I još će malo i ove kruškice koje će se formirati ovdje držati prema dolje da ne krene rasti prebujno.
probajte dok bolje razmisli, možda bolje sve skupo ukloniti. Evo, ovako. To bi bilo to, kruška je urezana. S tim da sam sad tu stavio još dosta ovih uspravnih grana koje bi u normalnoj situaciji uklonio. Ali pošto, kako sam rekao, ima gore cijepljenih 10-ak sorata, onda malo drugčije. I to ćete vidjeti s vremenom kako budete rezali, da nikad kad režete, nikad nije situacija kao što vidite u knjizi. Nikad grana ne raste točno u tom položaju, pa uvijek trebate improvizirati, učiti, rezati i onda sljedeće godine ispravljati pogreške i tako učiti. Došli smo do kraja videa, hvala vam na gledanju i vidimo se sljedeći put. Ne zaboravite se pretplatiti, u komentarima pitajte šta vas zanima i to bi bilo to.